Sretan i blagoslovljen Bajram, Bajram šerif Mubarek Olsun, kullu am ve entum bi hajr. Allahu akbar, Allahu i oni baš kao mi ovdje žure da se približe Allahovoj milosti i njihov hadž i naši kurbani nose u sebi značenje svjesne žrtve za spas duše i dovu za spas drugih nama dragih osoba. Hadž i kurban nas približavaju Bogu, oni nas vraćaju u sebi i drže u vezi s drugima. Ništa na ovom svijetu nije tako uzvišeno kao namaz, dova iz duše i srca vjernika u dolinama Arefata i Muzdelife. Kaba je Allahov prijestolje među ljudima, kao što je Bejtul Ma'mur njegov prijestolje na nebesima, oko kojeg tavaf čine meleki bez prestanka, slaveći njegovo ime. Vaši dušmani vam neće nauditi ako vi budete budni na pravome putu. Ko posjednjuje malu vatru koju neprijatelj pali, riskira da u njoj sam izgori. Onoga kakav bi svi trebalo živjeti, kako smo to sve izdržali, to samo mi znamo, koji nas je do sada spašavao. Život je jedno veliko putovanje i nepoznato. Niko ne može predvidjeti vjetrove i uje. Ono što možemo jeste da gradimo vlastiti brod, s hrabrim i poznanim ljudima. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Došli smo do trenutka klanjanja Bajram namaza. Bajram namaz ima dva rekata. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. I sa jednom porukom, a to je da u cijelom svijetu zavlada mir i sigurnost. Hadž je propisan u određeno vrijeme i zato, kaže uzvišeni Allah, za vrijeme hadža nema rasprave, nema svađe. To jest, nema rata, nema ubijanja, nema vrijeđanja i ponižavanja časti i ugleda ummeta. Ima li važnije i snažnije poruke od ove za islamski ummet? Ima li što važnije danas za muslimane u svijetu od njihovog mira u duši i njihove sigurnosti u kući? Ima li što važnije od potrebe da svi muslimani jučer na Arefatu i danas na prvi dan Kurban-bajrama budu kao jedna duša, jedno tijelo? Nema ništa važnije danas od poziva da se zaustave svi ratovi i sva ubijanja na cijelom svijetu.